Damir Martinović, javnosti poznat kao Mrle, rođen je 1961. godine u rokerskom gradu Rijeci. Kao dijete sa 6 godina seli u Opatiju, gdje pohađa srednju školu za pomorstvo i nautiku. Nakon završene srednje škole godinu dana plovi kao pripravnik časnika palube, no život ga nakon povratka u Opatiju odvodi umjesto morskih u glazbene vode. U počecima svog glazbenog stvaralaštva inspiriran je eksperimentiranjem s različitim glazbenim stilovima. Naime, prve njegove snimke obiluju sintetskim zvukovima te zvukovima prirode. Interes proširio i na oblikovanje izmišljenih instrumenata za stvaranje zvuka. Stvaranjem novih zvukova i stapanjem stilova postiže autentični stil svog glazbenog izričaja. Mrle od 15. godine svira u raznim riječkim rock sastavima, kao što su Beta Centauri, Termiti, Led 2, a zatim i Led 3. Unutar tih sastava, kao i u nekim drugim poput Kakadu Luka, aktivno sudjeluje kao autor, ali i koautor. Kao član grupe Led 3, a kao autor nekih domoljubnih pjesama, sudjeluje na brojnim dobrotvornim koncertima od samog početka Domovinskog rata. 1989. godine sklada glazbu za kazalište za predstavu Rondo, autora Artura Schnitzlera i studenata Glumačke akademije u HNK-u Ivan Plemeniti Zajc. 1996. spaja glazbenu i dramsku umjetnost u sklopu predstave Fedra Zagrebačkog kazališta ITD. Za tu predstavu sklada scensku glazbu i osvaja nagradu Hrvatskih dramskih umjetnika. Predstavlja Hrvatsku u projektu In Between na Bienalu arhitekture u Veneciji. Aktivno se bavi glazbenim stvaralaštvom i u dječjim predstavama, poput Ježeve kućice Sene Gorica. Sudjeluje kao autor stvarajući glazbu za film Sonja i bik Vlatke Vorkapić i osvaja Zlatnu arenu za glazbu na Pulskom filmskom festivalu. Zajedno s Ivankom Mazurkijević stvara i glazbu za film Cowboy, redatelja Tomislava Mršića. Film je također odabran za predstavnika Hrvatske kinematografije u natjecanju za nominaciju i nagradu Oscar Američke filmske akademije u kategoriji najboljeg stranog filma. Damir Martinović ponosni je vlasnik mnogobrojnih nagrada, od kojih treba izdvojiti nagradu grada Rijeke, Mnogoporina, Crnih mačaka, Kugla. Autor je većine pjesama rock sastava Led 3, kojeg je Svestrani Mrle ujedno i zaštitni znak. Meni je recimo, bitni su mi neki trenuci. Meni je dovoljno recimo nekakav zvuk ili sklop nekakvih zvukova da bude to inspiracija za neku novu pjesmu. I jako mi je bitno ne izgubiti te zvukove, jer mi to stvari jednu određenu sliku. Znači, to stvari mi se jedan ambijent i želim to imati do kraja pjesme. A mogu jedan primjer recimo reći. Nedavno sam ja i Ivanka radili za izložbu Daniela Žeželja, smo radili glazbu, na način da sam ja pogledao njegov strip i na račun tih sličica sam izvukao određene zvukove. To su bili nekakvi zvukovi, ne znam, blanja, pa nekakav zvuk uzbune, pa zvuk sulice, pa škripanje nekog ono. A kad sam složio te sve zvukove u nekakvo sazvučje, dobio sam jedan ambijent. I u tom ambijentu sam u određenom trenutku odsvirao nekakav klavir i ajmo reći da smo onda imali neku osnovnu temu. Na šta je onda Ivanka otpjevala jedan dio plus refren i mi smo praktički imali jednu pjesmu koju smo mogli u hodu lagano improvizirati. Na samoj izložbi je to trajalo recimo nekakvih pola sata, lagano smo improvizirali dodajući i zvukove ili ih mičući, postavljajući u određene situacije i ona je pjevala na to sve skupa. Nakon toga smo to saželi u recimo 3,5-4 minute i od toga smo napravili jednu pjesmu koja se sad zove Colors i uskoro će izaći na našem novom albumu. Ali to je recimo jedan od principa kako ja volim raditi. Što se tiče benda u kojem je Leta 3, zato bih mogao reći da su, to je sastavni dio svega toga skupa, ali na jedan način može funkcionirati jedno i drugo zasebno. Znači, neke stvari koje su čisti performansi ili nekakve akcije, kako ih ja znam zvati, ne moraju biti striktno vezane uz glazbu, nego one mogu funkcionirati samostalno, jedno bez drugog, a mogu funkcionirati i zajednički.
To Letri je poznat po razno raznim akcijama, performansima koje je izvodio svo ovo dosadašnje vrijeme, a izvodit će ih još puno. Ne? I mislim da je to drago mi je što se te dvije stvari mogu tako funkcionirati neovisno jedna od druge. Dok je, kad su zajedno, onda dobijemo još neku treću dimenziju. Tako to kažem. Inače sam ja dosta vizualni tip. Mene te slike dosta impresioniraju i to mi neki put stvarno zna biti nit vodilja, kao što sam i malo prije pričao. Neka slika mi jednostavno svo sazvučje, sve što radim, jako mi je bitno da ne izgubim iz vida tu sliku. Recimo, imao sam, baš upravo kad sam radio jednu pjesmu, imao sam jednu sliku nekakvog, jako su mi povezani i snovi sa tim mojim slikama. I toliko sam puno radio, cijeli dan sam radio na jednoj pjesmi, da sam navečer imao jedan san koji je govorio o nekakvoj mikromeridijanu koji se zvao plus jedan. To je bio neki sitni mali procjep koji se ga morao naći i onda bi na tom mjestu našao jedan lift gdje bi se prebacio na jednu drugu planetu koja su bila prepuna boja. Ja sam upravo, znači, to što sam cijeli dan radio, preko noći sanjao, i to je u biti bila vizualizacija toga što sam radio. I nastojao sam da niti jedan zvuk koji je tu bio prisutan da ne izgubim. Jer ako bi to izgubio bi tu sliku, onda više to nije ta pjesma. I to mi je neki put jako, mislim, to mi je uvijek jako važno. Pa mislim, meni kritika, bilo kakva kritika, uvijek dobro došla. Najgore je kad se niko ne osvrće na tvoj rad, znači kad nešto napraviš, a niko uopće ne zna da to isto postoji. Znači, i negativna kritika je dobra, kao naravno i dobra isto, to mi je još draže. Dobro je kad je to polarizirano, znači kad neki to jako vole, a kad neki strašno ne vole, to znači da se radi sigurno od dobre stvari. Za mene, ne? Znači da je jednostavno neki to jako vole, drugi to jako ne vole, ali to ne mora biti loše, dapače. Najgore je kad je neka sredina kad niko o tome ništa ne misli. A inače, što se tiče, danas je, da, ljudi su sve manje, ima jako puno informacija, sve je dostupno, a ljude u biti sve manje to, sve manje sve zanima. Iz razloga što su svi sami sebi dovoljni kao zvijezde, stavljajući svoje fotografije po društvenim mrežama. I koliko god je to dobro, s druge strane je možda malo, kao da se nekako izgubio neki kompas, neki kurs. I izgubio potreba za nečim što je, mislim da je jako bitno, a to je tako nekakav umjetnički rad i konzumacija umjetničkog rada, oplemenjivanje umjetničkim radom. Mislim da je umjetnost jedna od najvažnijih stvari u životu i da je možda čak i važnije nego svaki dan, nego razmišljati da li svaki dan treba jesti meso. Ne? To je ono je postala jedna preokupacija ovog naroda. Da li smo svaki dan jeli meso, da li imamo novaca da svaki dan jesti meso. Može se jesti puno manje i može čovjek biti zadovoljniji i sretniji. Pa ja se možda nekako najmanje osjećam tu kao nekakav, neko kad kaže ja sam glazbenik, ja se u biti najmanje osjećam kao tako. Recimo, nemam dojam da nešto znam svirat, imam osjećaj da ja to, recimo klavijatura, ne znam uopće svirat. Stavim ruke na njega i uvijek nešto ispadne. Nešto ispadne i to nikad ne znam više ponoviti. Bitno je da to samo što mi je tu ispalo, da znam snimit, da znam u kompu onda malo popraviti, nacrtati ili izbrisati, i onda imam neku određenu temu oko koje slažem. Recimo, nisam onaj tip koji će opet, kažem, uzeti klavir ili ovo, pa odsvirat neke akorde, reče to. Nego recimo samo neku temu odsviram, onda oko te teme izgradim cijelu pjesmu. Onda tražim akorde koje tu pašu i tako. Ali, ili zovem nekog da mi odsvira to. Ne? Kažem, evo sad sam ja tu temu napravio, ali sad mi ti posloži te akorde, jer ja baš gitaru ne znam ništa svirati. Mislim, ne znam školski da znam sad koji je to akord, kako se to zove, šta već to, dim, maj, M7, ne znam šta sve već tu postoji, glava me zaboli uopće. U stvari to uopće ne želim znati. Autorska prava su
pogotovo ovo vrijeme kad više, općenito mislim, a pogotovo ovo vrijeme kad se više, recimo, albumi se više ne prodaju, ljudi ih skidaju, što je ono, apsolutno, mogu stvarno reći da je to nanesena velika šteta nama, glazbenicima, umjetnicima ili kako nas već želite zvati, ne? Jer je to je jednostavno uzimanje naše, to je naša imovina, to je nešto od čega mi živimo i, i uzeti to, a ne platiti na neki način je po meni katastrofa. To je ko ovi zli, loši političari koji eto sad vise u zatvorima, pa mislim da to nije baš najbolji uzor. Oni su bili, recimo, oni su krali, pa su završili tamo, tako i mislim da se narod, kako ih ne voli već zbog toga što su radili, onda je to jedan dobar primjer što ne treba raditi. Znači, krasti nije dobro, nije lijepo. Ne? Naravno da su autorska prava važna, mi svi od toga živimo i to je nešto što je naše, tako da neko ušao u vašu kuću sad i rekao sad uzet ću vam iz kuće šta god hoću jer je to opće dobro. Ne? Mislim, to je sad malo opće dobro. Da, mislim, ja bih možda pristao na to kad bi ono bilo tako da, znači, da mogu otići u trgovinu i da mogu uzeti iz trgovine bilo što hoću i da ne moram platiti. E, onda moje pjesme mogu biti opće dobro. Znači, ako mogu se ja poslužiti svim i ako ja ne moram niš platiti, onda su pjesme opće dobro. E, ako se tako možemo dogovoriti, ja na to pristajem. Možemo